Poštovani gledatelji, dobroveče. Gledate još jedne Mlade u sportu. Emisiju započinjemo festivalom sportske rekreacije Primorsko-goranske županije održanim ove subote na Platku, kamo se 2000 ljudi zabavljalo te uživalo u suncu i brojnim programima za velike i male. Pa pogledajmo. Festival sportske rekreacije Primorsko-goranske županije još je jednom opravdao epitet jednog od najposjećenijih događaja ove vrste. Osim lijepog vremena, razlog tome svakako leži u brojnim i atraktivnim sadržajima, prilagođenih sudionicima svih dobi. Nogomet, odbojka, rukomet, boćanje, popularni tubing, imamo treći kup Platka. Imamo tu i kroz utrke za roditelje, za djecu, imamo streličarstvo, imamo također isto i boćanje. Teško je i nabrojati svu silu sportova i aktivnosti koje su se nudile na Platku, a sve pod pokroviteljstvom Primorsko-goranske županije. Ono što je svakako primarni cilj županije i svih udruga koje sudjeluju u organizaciji ovog događanja je to da sport i rekreacija postanu cjeloživotne aktivnosti svih naših građana od najmlađe dobi preko roditelja, bake i djedova. Već tradicionalno u program se uključuje i atletski klub Kvarner, čiji su najmlađi sportaši i ovoga puta pokazali što mogu i znaju. Prva tri mjesta uvjerljivo su osvojile cure. Jesi zadovoljna? Kako se osjećaš? Super zadovoljna. Jesi očekivala da ćeš doći prva? Da. Pa dobro, za me malo bilo previše uzbrdica. Vidim da ste bile brže od dečki, a? Da, duplo brže. Je to tako inače ili? Da, i u školi. Godinama već sudjelujemo i jako nam je drago da završno natjecanje održavamo na Platku. Oni imaju ovdje više nekako revijalno, kao nekako pokazno natjecanje. Nije bitno pobijediti, bitno je sudjelovati, a isto tako cilj nam je u cijelu manifestaciju uključiti i roditelje. I zaista, jednostavni ali zabavni poligoni lakše su se svladavali uz malu pomoć roditelja. I dok su jedni vježbali, drugi su čekali svoj red. Ovo nam je prvi put da smo došli. Odlučili smo se budući da nam mali trenira u atletskom klubu, pa smo rekli ajmo se pridružiti i malo provesti vrijeme na Platku. Kako vam se sviđa? Pa super je, ovo, jako puno ljudi. Nije još krenulo, mi smo tek u 11.30 pa ćemo vidjeti kako će to izgledati. Mali inače u atletskoj igraonici, natječe se s tatom, a ja s malom navijam. Hoće nam opet doći? Hoćemo sigurno. Zahvaljujući streličarskom klubu Ajkule, posjetitelji su se mogli okušati i u gađanju lukom i strijelom. Redovito su dijelom na ovim manifestacijama, ovo nam je neki peti put, prvi put ove godine. Tu smo da prezentiramo naš sport, naše discipline i općenito sport. Mladi osvajač čak dvije zlatne medalje pokazao je svima kako se to radi. Zovem se Patrik, treniram u streličarskom klubu Ajkule. I ovdje mi je ono lijepo i treniram već dvije godine ovo i sviđa mi se jako. Nešto dalje u hladu stabala, rekreaciju u obliku šetnje sa psom nudili su iz azila za pse, Društva za zaštitu životinja Rijeka. Pa mi smo dobili poziv od organizatora već nekoliko godina za redom. To je bila njihova ideja i zapravo je super i u skladu sa njihovim ciljevima malo rekreacije uz super društvo. Odaziv je velik? Odaziv je velik, da evo imamo ljude koji čekaju da se prošeću sa našim psima i to nam je drago. U simboličnu donaciju koja će super pomoći za naš rad. Osim onih najmlađih i njihovih roditelja, svoju dozu rekreacije dobili su i umirovljenici, koji su se na svojevrsnoj olimpijadi između ostalog okušali u boćanju te gađanju lukom i strijelom. Nastavljamo uz nogomet. Završnica prvenstva za Pionire iznjedrila je nove pobjednike. Riječ je o nogometnom klubu Zamet, a sve će još više dobiti na važnosti kad vas upoznamo s detaljima. Sa mnom su u društvu predsjednik nogometnog kluba Zamet, gospodin Zoran Miličković. Dobro večer. Dobro večer. Kapetan momčadi Marko Mijatović. Dobro večer. I trener, odnosno voditelj škole nogometa, Bojan Nađamić. Dobro večer i hvala vam na pozivu. Dobro nam došli. Dakle, kao što sam rekla, Pioniri Zameta, novi su prvaci prve nogometne lige nogometnog središta Rijeka, je li tako? Eto, radilo se zapravo o jednoj jako zanimljivoj i uzbudljivoj, pogotovo ovoj posljednjoj utakmici, pa evo možete nam malo ispričati i objasniti gledateljima o čemu se radi. Pa, desila se situacija da zadnje kolo odlučuje o prvaku, jel, naše lige središte. Mi smo kolo prije
u izravnom dvoboju sa nogometnim klubom Rijeka ostvarili pobjedu i izjednačili se bodovno, tako da je gol razlika u principu odlučivala. Oni su igrali utakmicu u Kostreni protiv nogometnog kluba Pomorac, a mi smo dočekali nogometni klub Orient na našoj INI, odnosno na Robert Komenu, i trebala nam je pobjeda od 5 golova razlike više nego što će oni ostvariti, što smo mi evo nekom tom ludom završnicom ostvarili. Ja osobno nisam bio u toku, rekli su mi poslije utakmice, bio je scenarij da smo mi u zadnjoj minuti dali taj 10. gol koji je eto odlučio prvaka i naše sreće nije bio kraj nakon toga. Dakle, utakmica je završila 10-0. Tako je. A ona druga? A njihova je završila rezultatom 6-1. 6-1. Tako da, bio je, tokom utakmice je bila je situacija gdje smo mi već bili prvaci na tom rezultatu 9-0, pa su oni dali gol, pa su oni bili prvaci, pa smo mi opet dali. To su mi reali ispričali ljudi, tako je kad sam poslije gledao malo zapisnike. Zaista je bilo onako uzbudljivo i evo nekako na kraju dobro za nas. Po meni zasluženo je titula išla na našu stranu, s obzirom da smo ih i u tom izravnom dvoboju pobijedili, baš u ovoj samoj završnici. Ali sve zasluge idu našim dečkima koji su to evo odradili i nagradilo ih je za sav taj trud. Ja moram reći da ovo nije plod slučajnosti, znači ovaj uspjeh, da je to jedan sustavan rad donio, jer ta ekipa je već 8 godina na okupu, to je jedan dvostruki olimpijski ciklus u prošli, jel što se tiče nekog razvojnog puta. Tako da ja volim reći evo da je sve u tom radu, znači u nekoj žrtvi, i onda na kraju kad se poklopi to sa nekim rezultatom, sa tom nekom potvrdom, ne možete biti nezadovoljni, odnosno sreća je ogromna. Neizmjerna. Evo s nama je tu i mladi kapetan momčadi Marko. Marko, evo ja sam sad doznala prije da ti nisi mogao igrati na toj utakmici zbog crvenog kartona, ali da. Bio si tamo, jel tako? Da. I kako si ti to doživio? Pa bilo mi je jako teško što nisam mogao igrati. Sad sam vidio i kako je navijačima kad gledaju iz tribina. Ali poslije je bio lijep osjećaj kad smo saznali da je tamo završio rezultat 6-1, a mi smo postali prvaci. Znači ni ti nisi bio upućen do samog kraja utakmice? A nisam bio baš. Nisi bio. Inače, ove sve utakmice prije si odigrao, kako je to bilo, jesi li zabio koji gol? Zabio sam jedan gol protiv Lokomotive. I koja ti je bila ovako ostala u najljepšem sjećanju? Neka pobjeda možda? Pa to je sigurno bilo protiv Rijeke sada, predzadnje kolo. To ste isto pobjedili. Da, tad sam dobio crveni karton zapravo. Dobro, isplatilo se ako ste pobjedili, jel tako? Dakle, 10 golova ste morali dati da bi pobjedili, da bi postali prvaci. Zvuči ovako dosta nevjerojatno. Da, što mi znamo reći, dvije ekipe u ulici ne mogu dati 10 golova jedan drugome, s obzirom da je opet ovo dosta jaka liga i oni gledalci koji ne znaju, to je najjača liga u stvari u središtu, iznad toga samo HNL. Znači, ovo je liga koja čini 3 županije, znači naša županija, Istarska i Lička. Prema tome, ovo je jedno, kažem, prvenstvo, ovo nije jedna utakmica, ovo je liga od 26 utakmica, na kraju biti prvi je stvarno veliki uspjeh, ja mislim da možda čak što se tiče nogometnog kluba za me da je ovo najveći uspjeh u povijesti. Ja sam već predsjednik, ajmo reći, od 95. 24 godine, pa onda mogu stvarno biti mjerodavan za te neke stvari. Jer u ovim kategorijama i tom godištu je vrlo teško biti ispred HNK Rijeke. Znači već oni rade selekcije i moraš biti stvarno kvalitetan da možeš biti prvi. Pored toga ima vrlo jakih ekipa iz naše županije, mislimo na Grobničan, pogotovo, ali tu isto iz Istra imamo i Uljanik i Istra, dosta jakih klubova koji recimo su puno, ajmo reći, financijski bolji od nas, ali mislim nije sve u novcu. Dakle, zadnja utakmica na kraju odlučivala, tako je ispalo. Da li ste i u ovom prvom dijelu prvenstva možda imali neki osjećaj da bi evo to mogla biti ta sezona za vaše pionire? Pa u biti, znate šta, ovo ništa nije slučajno, mi u jednom momentu smo i bili prvi. Onda izgubiš i tako dalje, upadneš u neku krizu i stalno si na 3-6 bodova, znači to su djeca, oscilacije su, i mi smo imali u jednom momentu krizu malu od 2-3 kola, tako da je Rijeka upala u tu neku krizu i u biti tu stvarno odlučuje koji je na kraju taj jedan gol. Znači, nadaš se, jasno, da možeš biti prvi samim tim što ova ekipa,
što je rekao i Bojan, je vrlo kvalitetna ekipa, znači dečki su pravi, dečki stvarno već dugo su zajedno. Prema tome, taj jedan rad se stvarno, kažem, došao na naplatu. Ja smatram da i prošle godine smo mi bili, stalno smo u vrhu, znači ovo nije sad samo ove godine i mislim da i sljedeće godine, bit ću neskroman, smo jedni od favorita. Dakle, puno vam znači jedan ovakav rezultat, pogotovo u ovom godištu. Apsolutno. Pa evo, možete nam malo i predstaviti vaš klub, dakle NK Zamet, koliko postoji, kako djelujete? Znači, NK Zamet, mi uvijek govorimo o toj nekoj godini postojanja, u stvari, kad je počeo se igrati nogomet na Zametu. Znači, tu vrte se godine 1911, 20, 25, sad smo stavili kao da je možda to 1925, ali od 1975. godine smo neprekidno. Znači, to je, jer ono kako je bio rat i tako dalje, u međuvremenu bilo tih nekih godina kad nije bilo nogometa. Znači, ovih sada od 75. smo neprekidno, znači nismo se nigdje gasili, ni jednu ekipu, i mislim da smo mi danas došli stvarno do toga da imamo sve, apsolutno, znači to je 10-11 momčadi unutar kluba i u stvari nema niko ništa više od nas. Znači imamo isto ekipa koja ima jedan Orijent, jedna Rijeka i tako dalje. Mislim da radimo vrlo dobar posao, Bojan je tu voditelj škole nogometa i tako dalje. Znači, ono, ja mislim da u stvari klub kao klub s ovim nekim rezultatima samo daje poticaj svim malim klubovima da sa radom možeš biti u rang sa najvišima. Mislim, najveći, ja kažem, neću sad podcjenjivati nikakav rad nikoga i tako dalje, ali mislim šta to znači. Neko ima i buseve, ima torebe, ima dresove, imaš trenerke, imaš sve. Mi jednostavno smo jedan mali klub na proračunu grada Rijeke i tako dalje. Sami znate u današnje vrijeme kako je teško, u stvari, uopće, nama je uvijek bila misija da ta djeca nisu na cesti, da nisu s mobitelima. Jer znate šta, to je 4 treninga plus utakmice, to je u principu na dnevnoj bazi dosta vremena si bar na tom igralištu. To je nama ono baš misija i da budu normalno u školi, to Bojan prati i tako dalje, da ti dečki prvenstveno moraju biti dobri učenici. Gdje se, spomenuli ste koliko imate kategorija, dakle imate i seniore, oni igraju u drugoj županijskoj, tako? Seniori su druga županijska. Kako njima ide? Pa znači, u čemu je stvar, znate, u jednom momentu što je bilo i prošle godine, kad bi financijski radite, ajmo reći, proračun za dalje. Znači, mi smo između seniora i kadeta juniora odlučili da imamo kadete juniore, koji isto igraju u Ligu središta, gdje je isto dosta skupo. Tako da, ajmo reći da su seniori ispravili to neko žrtveno janje i išli su u drugu županijsku, koja je, recimo, liga koja je manje zahtjevna i financijska, tako dalje, puno je kraća. Znači, ovo drugo su lige, čak kažem, ova liga igra se 13 kola u jednom dijelu, seniori igraju 9. Znate. I, tako da mislim da ono, naši put je bio uvijek taj omladinski pogon i djeca. Ako već moramo birati, jer sve drugo, znate, u seniorskom nekom tipu svi nešto plaćaju. Mi nemamo novac za platiti seniore, pa onda igramo drugu županijsku. To je vrlo jednostavno. Kako ste zadovoljni uvjetima? Dakle, sad ste spomenuli da ste na proračunu grada Rijeke. Gdje trenirate? Kako vam ide? Pa znači, mi, ajmo reći, glavninu treniramo na Robert Komen, s time što još imamo neke termine na pomoćnom Kantrida. I nešto sitno imamo na Zametu, to su oni predtakmičari u Piti Dijemali. Malo igrašte za rukomet. Što se tiče termina, kao termina, to je uvijek problem grada Rijeke, jer ima dosta klubova. Šta kažem, znate šta, znači vrijeme se promijenilo. Nekad ste imali jedan klub koji ima 3 ekipe. Sada klubovi imaju 8-9 ekipa. To je strašno. Znači, kad bi ste tako gledali, to je 50-60 ekipa ima grad Rijeka. Nije to više 2-3, imate pionira, junior, senior. E sad je to strašno puno ekipa. Organizira to treba. I onda to treba organizirati. Ja kažem, u jednom momentu počinjete biti kao firma, imate 90 trenera. Imate ljude, razumijete, ne možete vi to tako u stvari sve na volonterskoj bazi radite masu toga, jer jednostavno je nemoguće drugčije, ali kažem, uvjeti kao uvjeti su to što mi tražimo, barem to da nam daju da imamo sati 30 taj neki trening. Ja bih volio, ja sam bio sad opet u gradu Rijeci, da baš treninzi ne završavaju u 22:30, jer to neko dijete, ako je kadet od 16 godina, ako on u 22:30 završi s treningom, pa se istušira, u 11:30 na večer dođe doma 23:30, sutra ide u školu, mislim da nije primjereno. I pokušavamo da to napravimo, da treninzi završavaju sa 22 sata. Mislimo da to ono maksimalno, jer kažem, krcate, vi nemate u stvari termina. Znači, nama, gradskim klubovima, uvijek problem manjak igrališta. I to je strašno i Rijeci znamo da fale 2 igrališta i to je to. Valjda će to biti jednom. Napravit ćemo sad jednu malu pauzu, ako se slažete, i pogledati jedan prilog. Dakle, uspona Učku, naziv je biciklističke utrke održane jučer, a čija je ruta od Mošćeničke Drage do Vojaka odvozilo skoro 50 biciklista.
Moščenička Draga ugostila je treće izdanje biciklističke utrke uz ponaučku na kojoj se okupilo 48 biciklista iz Hrvatske, Slovenije i Italije. Njihov je cilj bio na Vojaku na 1400 metara nadmorske visine. Konačno nam se pojavilo ovo ljetno sunce. Za njih, za sam uspon nije baš toliko dobro, ali toliko smo čekali sunce da i neće nam se previše smetati. A nakon spusta sa Vojaka imaju osvježenje u moru i sigurno će im dobro doći. Znate li što vas očekuje? Nemamo pojma. Rekli su nam nešto, bit će ovak, bit će onak, kak bude, bude, valjda ćemo se ovak. Budemo pogurali ako neće ići. Prvi 5 kilometara imamo do Moštjenica, idemo cestom, kasnije idemo znači u šumu, na makadam se penje skroz gore do Učke. Osvojiti njen vrh Vojak želja je mnogih, ali učiniti to na najbrži mogući način je nešto posve drugo. U ovom trećem izdanju ponuđena je izmijenjena staza s više makadama, a utrka je prijavljena u rekreativni kalendar Hrvatskog biciklističkog saveza. Biciklisti samo što nisu startali, znači 26 km do samog vrha. Biće i malo naporno jer sunce danas prži, ali očekujemo jednu zanimljivu sportsku manifestaciju danas kod nas u Moščeničkoj Dragi. Na vrhu Vojak uz brojne planinare, nakon 2 sata i 1 minuta od starta u Moščeničkoj Dragi, prvi na cilj stigao je Daniel Turčić iz brdsko-biciklističkog kluba Otok Krk iz Malinske. Pa evo, jako naporno, psihička utrka, pogotovo je zadnji dio asfalta, nikad kraja, ali evo, toplo je, ono, stvarno teško, ali evo, izdura se nekako. Koji kilometar je bio možda kritičan? Ovih zadnjih 10, definitivno. Zadnjih 10. Jeste li već bili na ovakvoj utrci ili u ovoj dionici? Bio sam na Zavižanu, ali na Učki sam prvi put sad. Je li za ponoviti? Pa normalno, nego šta. Minutu nakon Turčića stigao je Saša Dominiković iz Viškova. Pa prekrasno. Park prirode, što više očekivate. Sve pokriva. Kad se popnete na boda i vidite i lijevu i desnu stranu, prekrasno. Jeste li imali možda neke krizne situacije? Imao sam krivo skretanje, ali nisam imao krizne situacije. Zamalo i prvi. A zamalo, ma dobro, nije problem. Bilo super i ovo. Bitno je nastupiti. Treće mjesto osvojio je biciklist iz Italije koji pohvaljuje organizaciju utrke. Utrka je bila naporna prije svega zbog vremenskih uvjeta. Drugi dio staze malo sam posustao. Sve u svemu zadovoljan sam sa svojim nastupom na ovoj utrci i siguran sam da ću doći i sljedeću godinu. Organizator utrke Uspona na Učku bio je brdsko-biciklistički klub Tim Rodeo u suradnji s turističkom zajednicom i općinom Moščenička Draga. Evo nas natrag, s nama su i dalje članovi nogometnog kluba Zamet. Malo ćemo nastavku o omladinskoj, dakle o školi nogometa. To je važan segment zapravo vašeg djelovanja. Kako ste tu, Bojane, zadovoljni? Koliko djece imate? Pa mi imamo negdje oko 200 registriranih članova koji se nalaze u tih nekih 10 kategorija. Jel, ako ubrajamo tu i veterane i te naše pretakmičare, radi ukupno 9 trenera svim tim generacijama, u nekim generacijama čak imamo po 2 momčadi, znači jako jedan veliki broj djece, jedan veliki sustav koji treba organizirati i koji treba funkcionirati, jel, na kraju krajeva, da to sve bude zadovoljeno. I ja moram istaknuti jednu stvar, da svi treneri koji rade u ovim takozvanim, ja kažem, malim ali velikim klubovima su amateri, oni nisu profesionalci, oni se uz taj posao bave i sa još nečim u životu. I u principu to su veliki entuzijasti. Ja bih htio sve svoje trenere u omladinskom pogonu ovim putem i pozdraviti, zahvaliti im na jednom velikom trudu i radu. Isto tako bih htio reći da roditelji i suradnja s roditeljima je jako bitna za sve nas, upravo iz tog nekog i financijskog razloga u potpori, a i kažem, mi radimo sa mladim dječacima, mladim ljudima i onda je jako bitna i ta njihova potpora dok oni prolaze taj svoj neki razvojni put. Uglavnom, ja sam izuzetno zadovoljan, mi smo već napravili jedan i novi četverogodišnji plan razvoja i nadam se da ćemo te ciljeve koje smo si postavili ostvariti. Evo, na dobrom smo putu, dobili smo neke potvrde kvalitete rada, jer ja uvijek volim reći da rezultat nije primaran nama u ovim mlađim kategorijama, i mi u principu se više baziramo na razvoju njih kao osoba i kao igrača, ali rezultat dođe kao potvrda nečega. Naravno. Ipak, tako da evo, s te strane smo jako zadovoljni.
Marko, reci nam, od kada ti treniraš u Zametu? Kako si zadovoljan? U Zametu treniram već treću godinu, ja mislim ovo. A prije tog sam igrao u Rijeci jedno 6 ili 7 godina. Uh-huh. I onda sam prešao u Zamet gdje mi je puno bolje i napredujem dosta. Kako to da si se za nogomet odlučio? Jesi probao nekad neki drugi? Ne znam, od malena sam stalno vodio loptu po kući i bacao je, pa onda tako sam krenuo trenirati i svidjelo mi se to. Koliko često treniraš? 4 puta tjedno. I kakva ste ekipa? No, odlično. Dobro, se družite i ovako? Da. Za razliku od nekih drugih sportova, nogomet nema problema s privlačenjem djece, jel tako? Evo, pogotovo, malo prije smo komentirali, svjetsko prvenstvo u Rusiji je tome pripomoglo još i više. Da, što se tiče toga, pogotovo i kao grad Rijeka, mislim gdje je puno stanovništva, znači mi ti klubovi nemamo problem sa djecom, mislimo u broju, a sad uvijek je pitanje kvalitete da ako ne napraviš, da nemaš dobre trenere, ne možeš imati rezultate, neovisno broja djece. Tako da sam grad Rijeka ima tu sreću da stvarno štiče nogometa, ovo što kažete, nakon Rusije je bilo takva navala da mi jednostavno kao klub nismo ni mogli primiti svu tu djecu i morali smo čak neku djecu dati u neke druge klubove, tako da ajmo reći, djeca sad, da ne ispadnemo bahati kao klub jednostavno, ali mislimo da je trener, da njemu treba neki mir 20-25 djece da može optimalno odraditi nešto, sve preko toga bilo bi previše. Bojan, ali imate još mjesta? Da li primate nove članove? Pa naša vrata su uvijek otvorena, mm-hmm, svoj djeci i mi uvijek nastojimo i kroz suradnju s nekim drugim klubovima da tom djetetu omogućimo bavljenje sportom. Tako da imamo mi mjesta, imat ćemo uvijek mjesta za bilo koje dijete koje se želi baviti nogometom. Tako da s te strane neće nikad biti problema ako neko želi. Vidjela sam na vašim stranicama, imate neki vrtić. Tako je, imamo vrtićku grupu. Može se to znači bez predznanja. Naš najmlađi član ima 4,5 godine. To je u principu jedna igraonica, oni se tu zabavljaju, oni se igraju. Tu je najbitnija ta neka animacija da oni zavole u principu taj nogomet što više i te dolaske na treninge i da odlaze s treninga s osmijehom. To je uvijek, ja kažem, najbitnija stvar svih nas koji radimo. Tako da imamo i člana od 62 godine, jedan veteran, tako da imamo veliki raspon, jel? Odrasta, od 4 do 62. I tako, evo, ja sam baš nedavno odigrao sa malenima tim utakmicu na Kantridi, Stjenova Kantride, mili prijateljska utakmica gdje je baš bilo lijepo ih vidjeti, rastrčane, vesele i uživali smo. Evo, i nekako ja volim ponekad otići u te mlađe kategorije, najmlađe, napunite se energijom, oni su toliko veseli i nasmijani, tako da to je baš jedno veliko zadovoljstvo. Zaigrani. Djeca su izvor sreće. Ja bih htio samo još jednu stvar, ako mi dozvolite, zahvaliti se svojoj obitelji na potpori, jer velika je žrtva, znate, kad vi to slobodno vrijeme odvajate. Ja isto imam 2 malih klinaca i suprugu, pa evo, putem bi im se zahvalio i svojim roditeljima koji su isto potpora kao baka i dita. Tako da, ja mogu, ja bih se zahvalio ovo što je Bojan rekao roditeljima, apsolutno, jer bez njih mi ne bi mogli funkcionirati. To je sigurno, s obzirom da uvijek, znate, fali novac, problem je čak tih prijevoza i tako dalje, autobusa, putuješ u Istru, i mislim da stvarno bez roditelja i takve jedne ekipe, kao dobre ekipe roditelja, nije stvar samo financijski, nego ta podrška, mislim da mi ne bi mogli napraviti ovakav uspjeh. Pored toga, sigurno sve čestitke i Bojanu kao treneru i dečkima, apsolutno da su oni najzaslužniji, kažem, ali uvijek kažem, ti roditelji su nešto što nema svoju cijenu. Slažem se sa vama, evo, a ja ću se zahvaliti vama što ste nam danas došli, što ste nam malo približili rad svog kluba, ispričali nam tu lijepu priču, evo, kako je došlo do ovog velikog uspjeha, i želim vam puno uspjeha i još puno pehara i u narednom razdoblju. Hvala. Hvala vam puno i hvala. Ugodan dan. A mi idemo dalje. U Riječkom akvatoriju održana 20. jubilarna Fiumanka, na kojoj ovoga puta sudjelovala 181 jedrilica, a pobjedu je odnijela slovenska ekipa. Pa pogledajmo. U podne je startala jubilarna 20. Fiumanka. 181 jedrilica uljepšala je Riječki akvatorij.
20 godina jedan period kada je stvarno dovoljno vremena da pokažemo što se sve može i što sve naša Rijeka može. Ono što treba naglasiti, Fiumanka je besplatna regata jer smo upravo htjeli da ima tu promotivnu dimenziju. Zahvaljujući njezinim medijskim jedrima, ona je stvarno otplovila daleko izvan naših nacionalnih granica i to je ono što je promaknulo u nautičke vodiče. Pobjednik jubilarne Fiumanke je brod Evol, slovensku ekipu Way for Life, vodio iskusni Gašpar Vinčec. Ne uhvatili smo, ali kad je bilo malo vjetra, da, bili smo blizu, jer ove veliki brodi brzo stoje. Tako da smo bili pažljivi i mislim da je cijeli tim odradio super job. Druga najbrža bila je slovenska posada Adriatic Europe. Zadovoljni, mislim, to je naše mjesto. Protiv Maxi Ene se ne može takmičiti, jer ipak je bilo dosta regularno. To, početak je bio malo mučan, bez vjetra, a kasnije smo nekako krenuli. Treća u cilj ušla je riječka ekipa jedrilice Molo Longo, među koje je bio i riječki gradonačelnik Vojko Obersnel. Treći, makar, kao što sam već više puta rekao, ja sam na Fiumankama prošao sve, od pobjede do diskvalifikacije, do predzadnjih mjesta, tako da ovo doživljavam stvarno kao jednu dobru zabavu i promociju. Atraktivna priredba na moru okupila je na riječkom terminalu brojne posjetitelje. Osim s velike riječke pozornice Lukobrana, jedrenje se moglo pratiti i online. Uzbudljivo je bilo u 7. izdanju Europske medijske regate, koja je danas nastavljena. U njoj je sudjelovalo 10 medijskih ekipa s 80 novinara. Fiumanka je u 20 godina postojanja postala prepoznatljiv riječki turistički i sportski brend. Meni je drago da je Fiumanka prerasla nakon evo 20 ljeća u jednu sjajnu manifestaciju koja prije svega u turističkom smislu znači promociju nautičkog turizma. Evo, vidjeli smo da je preko 200 sudionika ove godine na Fiumanki. Gotovo 200 natjecatelja okupilo se u Mošćeničkoj Dragi kako bi sudjelovali na utrci Kompresport Triatlon, a koja se podovala i za Triatlon Kup Hrvatske. Bili su ovo posljednji mladi u sportu prije ljetne stanke. Vidimo se opet na jesen, a do onda lijep pozdrav. Utrka Kompresport Triatlon počela je skokom u more u centru Mošćeničke Drage. Nakon 750 metara plivanja, triatlonci su se uhvatili bicikla. Vozilo se 20 km do Brseća, a za kraj 5 km trčanja. U ženskoj kategoriji slavila je Vida Medić, dok je pobjedu u muškoj kategoriji odnio Luka Grgorinić. Na bajku mi je bilo odlično. Ovaj uspon mi se sviđa. Volim tako blago, to imam doma. I sad nakon prvog kruga bajka bilo je ono, dobro je. Drugi krug sam se bodrio, znate, motivacije, tako to kad vidite da možete sve. Zadnji krug sam znao, sad ću raditi solo i gotovo. I na trčanju sam samo održavao. Prvi krug sam stisnuo, drugi krug sam stopao i zadnji krug sam uživo mahao, veselio se. Publika je fenomenalna, tamo onaj dio fenomenalno. Svi penzići navijaju i ja presretan. Luka Grgorinić utrku je završio za točno sat vremena i jednu minutu. U ženskoj kategoriji Vidi Medić trebalo je samo 6 minuta više. Bila su i brža vremena, naravno, ne nekim prethodnim trkama, ali ova trka je brdovita staza na bicikli i to je dalo nekako dodatnu dinamiku trci, a i otežalo čitavu trku, samim tim i vrijeme malo sporije. U trke u sprint triatlonu i paratriatlonu bodovale su se za Triatlon Kup Hrvatske. Zahtjevno je ovisno koliko se pripremate. Ako ste se jako dobro pripremili, neće biti strašno zahtjevno. Ako ste novi u ovom sportu, onda vam je sve novo i malo je u početku zahtjevnije. Mislim da mi je trebalo negdje oko sati 14, sati 15, a mislim da sam top 10, ne znam točno. Kako je bilo? Pa jako teško, zato što je bilo jako toplo, pošto je bilo prije hladnije dosta vrijeme, onda još nismo navikli na ovu vrućinu. Bilo je veoma zanimljivo, pogotovo kad nas je pljusak uhvatio na pola utrke, onda je bilo ono, pada pljusaka, kod da vas neko pika po koži. Super je utrka, već sam bila i prošle godine, tako da sam znala stazu i jako je lijepa. Sigurna je cesta zatvorena, more bilo dobro, a Lungomare uvijek odličan. Osim iskusnih triatlonaca, natjecala su se i djeca u kategoriji mini akvatlon. Plivali smo i trčali, bilo baš fora. Recim, je li bilo zahtjevno? Pa, na nekom dijelu je. Što ti je bilo najteže? Trčanje.
Mošćenička Draga aktivno radi na razvijanju outdoor turizma, sve kako bi se produžila turistička sezona. Sunce i more više nije dosta našim gostima, moramo im ponuditi i zaleđe koje je zaista bogato, priroda, zeleno, i zato smo spoj mora i prirode, sve što dalje više ćemo razvijati u Mošćeničkoj Dragi. Outdoor je u svakom slučaju i trend, imamo ta pluča Učke, imamo jako puno staza, te dvije sjajne plaže, akvatoriji i krajolik, dakle cijelu jednu podlogu koja omogućuje da se ovakvi sportovi što bolje razvijaju na ovom području. Sportski vikend u Mošćeničkoj Dragi napunio je smještajne kapacitete. Od gotovo 200 natjecatelja, velik broj njih došao je iz raznih krajeva Hrvatske, te iz susjednih zemalja, Slovenije, Austrije, Srbije i Njemačke.